Zašto je svedeno na to da neko više voli vas od samih vas? Da ne može niko više voliti moj život, da sam ja živ nego što volim ja svoj život. Iako znate da možete biti zaraženi koronom, a bojite se toga, vi trebate sebe zaštititi, a ne tjerati mene da ja štitim vas. Moje pravo na to da živim onako kako ja želim. Jer ja ne ugrožavam tvoju sigurnost samim tim što živim kako sam navikao da živim. Nego ti ugrožavaš moj način života samim tim što me tjeraš da radim stvari koje ugrožavaju tebe, a ne štitiš sam sebe. Ili pozdrav svima, evo me u jednom neobičnom klipu. Naime, danas sam saznao da sam dobio koronu, radio sam brzi test, zbog toga što su neke moje kolege na poslu bile pozitivne, pa sam ja morao odraditi i ispalo da sam ja pozitivan, tako da tek sutra trebam ići vati onaj pravi test da vidim da li je tačan. U svakom slučaju što želim sa ovim videom, ću da napravim video koji će sastojati od više dana koliko zapravo ja budem bolestan, kako da savladate koronu. Ono što je jako bitno za početak je da ja nisam vakcinisan i šta su simptomi koji ja osjećam trenutno kao potencijalno pozitivan, taj da sam malo malaksalav, odnosno osjećam blagu malaksalost, malo imam oštrine u plućima, ali ništa pretjerano bolno. I treći simptom je da me malo počela glava boliti. Što se tiče temperature, temperatura mi je uredna 36,6. Temperaturu nemam, okus još nisam izgubio. Tako da u ovom videu želim da napravim zapravo taj moj put do ozdravljenja. Za početak, naravno već sam u izolaciji, sam sam tu i jedem ono što sam primijetio trenutno, da imam čak što više bolji apetit nego što sam prije imao, ili je možda to samo psihološki neki efekt, nije ni bitno. Onda vidite ovdje šta za početak jedem, znači imamo tu ćufte i kiseli kupus. Kada sam se vratio poslije testiranja, popio sam paracetamol jer sam osjećao blagu uraznicu, to je ta malaksalost. Čisto preventivno jer paracetamolom se uvijek izmojim i dosada sam sve druge gripe tako rješavao da jednostavno popijem paracetamol, utoplim se i kroz noj izađe ta prehlada gripa za dan, dva maksimalno. Tako da ću i sad probati da vidimo rezultate. Ima tu još sam sa sobom nabavio voća nekog, znači naranđe, limun, banane, vitamin C i jedan teglu meda, koju nije bio predviđeno za koronu, ali u svakom slučaju će mi dobro doći sada kada sam pozitivan. Tako da ću par navrata kroz par klipova izvještavati vas o svom trenutnom nekom stanju. Za sve da sam stvarno super, čak što više sve tako jedem se još više bolje osjećam. Također jutro sam odradio trening i na treningu nisam čak osjetio neke poteškoće, osim možda blagi bola u mišićima, ali to je opet od intenziteta treninga, što ne mislim da je zbog nekog drugog faktora. Toliko za ovaj uvod, pa se mi vidimo u nekom kasnijem periodu kada dođe do nekih promjena, ako i uopšte bude. Jeo sam, sada je sljedeći korak da unesem vitamine C. Plan je da pojedem jednu naranđu i da napravim sebi shake sa mlijekom i s bananom. Razmislio sam šta još da stavim u taj shake da bi na neki način povećao svoj imunitet, međutim nisam baš siguran šta ću, sigurno ću možda staviti kaškicu meda i eventualno možda kakao, zato što volim. Ono što nisam napomenuo je da sam ja osoba koja voli jako hladna pića i tako recimo da vodu, pitku vodu pijem uvijek iz frižidera i rijetko kad se česmim. To mi je neka navika ružna, međutim neki tvrde da i nije ružna, neki tvrde da jest, u svakom slučaju to je moja neka navika i ajmo reći na neki način porok. Sad u ovoj situaciji trenutno ne vjerujem da ću odustati od te svoje navike, iako je možda po nekima loša, ali ću sigurno smanjiti unos tečnosti na taj način. Odnosno vode, jer ja vodu pijem baš često i sigurno neka 2 litra na dan, tako da ću morati smanjiti možda na litar zbog toga što je hladna, a ne pijem se ta voda kako se čestim. Ili ću možda čak i piti, vidjet ću da zavisi od situacije, ali u noći ću tečnost na neke druge načine. U prvom dijelu klipa također nisam naveo da sam prije nego što sam krenuo ručati da sam pojeo jedan tanjir supe, čisto je to da ugrijemo želudac na neki način. To bilo to, sad idem pojesti naranđu, idem napraviti sebi taj shake sa bananom, pa vidit ćemo kasnije šta će biti. kako će se razvijeti situacija. Evo me 2-2,5 sata nakon što sam popio najmilši što sam pravio. Međuvremeno sam malo zaspao i probudio sam se sa malo jačom glavoboljom nego što sam imao prije nego što sam zaspao. Tako da će biti ovo duga noć predavno, vjerovatno nećemo spavati noćas, ali nebitno. Trenutno je vrijeme za unos dodatnih vitamina, to je naranđa i limon. Lajme, samo ću iscijeti, napraviti jedan prirodni sok i popiti, mada bi isto mogao možda i jesti. Ja sam pomalo opet gladan, kako sam već rekao na početku, da osjećam samo da imam bolji apetit, ali neću još jesti rano, mi je tek je neki, čini mi se oko 8 sati. Ješću tamo možda oko 10. Ali ću prije toga osmisliti zapravo kako da kvalitetno napravim tu sebi kasnu večeru, da odnesem opet što više korisni sastojak. Ništa to i to, idem sebi sjeti jedan limun, naranđu i popitom. Nadam se da ću se osjećati bolje. Evo gotovo je taj sok, nisam htio ni se čim da razgađam, da dodajem šećera, vode i slično. Jednostavno samo sam sjedio jednu naranđu i jedan limun da vidimo kako je. Prevladava okus limuna, mada su naranđe jako slatke, jako dobre koje sam uzeo, ali jednostavno limun se previše osjeti, ali je zdravo kisel. Težak je život nas bolesnika. Još jedan jako dobar savjet kako da bilo koju bolest, gripu, prehladu, bilo šta prebolite što brže je to da jednostavno ugađate organizmu. Na koji način? Jednostavno da jedete ono što vam sjede. Trenutno šta ja sada radim? Nakon što sam popio vitaminski sokić, donio sam sebi tu kolača koji su zapravo od jabuke. I jednostavno seću za kompjuterom i jedu kolače, jedno sedu kolači. To je taj nagon koji osjećam i udovoljiti svom organizmu na način da ću jesti kolače. Kasnije ću naravno, kako sam već rekao, večerati, bez obzira bio gladan ili ne bio, jednostavno ću unijeti u sebe dovoljno hrane da ne bi zafalilo. I evo ga, obrok broj 2. Trenutno je 10:30 i kako sam već naveo da ću jesti prije spavanja, to je sada. Imam i dalje tanjir supe, jednu veliku pljeskavicu i jednu šolju limunade ili čašu, glasi se što hoćete. Cilj mi je to pojesti, u međuvremenu glava me je prošla. Djelomično nije potpuno, ali je manje nego što je bilo kada sam tek ustao. I ono što se sad trenutno razmišljam je da li da se istuširam prije spavanja, pa da idem onda na spavanje, ili da se ne tuširam, da se istuširam tek ujutru. To ću da vidim tek kasnije. Idem se baciti na večeranje. Dobro jutro, evo me drugi dan bolovanja. Tek sam ustao. Nisam htio ranije da ustajem neki 10 sati pa da idem doktoru da ne bi drugi razvjer bude ujutru gužva. Tako da sad idem doktoru, prije toga ću samo se napraviti jedan napišik sa bananom i medom jer nemam vremena za doručak, pa ću vjerovatno kad se vratim nešto pretvoriti taj doručak u ručak ili možda čak u doručak, sve zavisi kako se zadržim kod doktora. Idem. Evo trenutno sam na put prema doktoru, međutim ostao sam dužan obavijestila sam neki simptoma koji danas imam. Recimo, osjećam se puno bolje, glava me ne boli, međutim nos me malo zapušen. Isto tako pluća me čak manje bolesti. To smo jučer bola, ali u svakom slučaju se bolje osjećam nego danas. I također olakšalo, skoro da ne osjećam, što je jako dobro za drugi. Sad može biti da ovog se nisam pozitivan, možda onaj brzi test nije bio ispravan, međutim to ću sad tek da vidim, odnosno sutra kad budu rezultati, ako uopšte pogledam izvan danas, ko znam, možda sam se kasnije nekada pojma, svakako ću biti doktora, moram bolovati plan, pa ću vidjeti šta će mi on reći. I evo me, završio sam kod doktora, a kako to obično biva, opet sam razočaran zdravstveni sistem BiH. Naime, kada sam došao tu već je bila im pauza, ali to nije mi bitno toliko. Predao sam knjižicu koji svaki drugi, između ostalog tu nije nikog bilo da pitam šta treba. Ne bi. I kada sam došao na red kod doktora, kaže Kao što ćeš ti ovdje, ti treba ostati dole na prvom spratu. Rekao, ja nemam pojma, jel to piše? Ne, pa ja to ne piše. Rekao, ja sam se atestirao. Pa ja sam sve s tih dobro uradio, ispravno, samo se trebao dole saći kada je doktor da sađe. Pa otiče, rekao, doktor se zna da sad dole, ako se nikome ne javi imam ukvar. Stvarno nisam bio, nije ni bilo drugi pacijenat, tako i su, imaju simptome ili pozitivno. Nevjetno, sašao sam dole i tako da je doktor se sašao nakon tek pola sata. I šta se ustanovilo, da jednostavno po njoj svi ovi simptomi, odnosno, ako se mogu nazvati simptomi, uopšte nisu koronavirus i tako da sad dobio sam papir da moram čekati za testiranje. Tu kad će me pozvati, to će me pozvati danas, sutra, prekosutra, tu ne zna ni ona. Tako da mi ostaje samo da čekam. I šta sad ja dotad da radim? Hvala Bogu, ne osjećam se bolestan, a moram i dalje čekati da me pozvu na testiranje. Jedino mi je rekla ako imam neke te simptome da se javim doktoru. Mislim, niđe bez. Amen. Evo me nakon četvrtog dana od brzog testiranja, jutro sam bio pozvan na pravo testiranje i sada sam upravo saopštio rezultat da sam pozitivan. Iako nemam nikakve simptome, kako sam već u priješnjih klipovima rekao još od drugog dana koliko sam osjećao. Nemam nikakvih simptoma, tako da sam plus ova 4 dana što sam morao čekati da se testiram, moram još 14 dana biti u izolaciji. Ja ne znam ko je ovdje lud. Sve u redu, ja imam neke simptome, znam neke svoje kolege, prijatelje koji su također u izolaciji, koji su pozitivni, ali svi oni imaju neke simptome ili ne znam, lošu stolicu ili imaju temperaturu ili malaksalost ili bilo što drugo, ja stvarno nemam. Ono što imam jedino može da osjećam blagu bol u nogama, međutim imam neki drugi razlog zbog čega je to, pošto sumnjam da je to zbog korone. Ali šta je tu, ne znam više šta da radim, osim da čekam da prođe izolacija, nadam se da će ovako ostati do kraja izolacije, da se neće ništa mijenjati. I lijep pozdrav svima, evo nas danas nakon 19-20 dana možda od kada sam bio pozitivan. Šta je se između toga dešavalo, zašto nisam snimao nešto između toga, sve ću da objasnim u ovom videu i da kažem svoje konačno mišljenje o koronavirusu. Kako ste već mogli vidjeti u tim početnim scenama, na početku sam zapravo gotovo sve snimao što sam radio i kako sam se oporavljao, u suštini šta je se stalo na kraju. Prvi problem, prva stvar koja me počela smetati kod ovoga virusa je ta što sam zapravo na kraju morao izolaciju, osim toga morala i žena u moju izolaciju, ali šta je tu i takva su pravila i ne možeš na njih utjecati. Što se tiče kasnijih nuspojava, kako su dan prolazili i dalje nisam osjećao nikakve nuspojave. Jedini, ako se može nazvati nuspojava, je bilo ta da sam pomalo kašljao, ali u suštini to prošlo bez da sam uzmao ikakve lijekove, dodatne vitamine ili bilo šta drugo. Čak što više, bio sam fizički aktivniji tako nego što sam bio fizički aktivan bez da me bolilo grlo ili što sam kašljao, nije ni bitno. Ono što bi ja mogao zaključiti svega ovoga da sam shvatio, odnosno nisam mogao da se komentarsati te neke stvari o tome da li treba primiti vakcinu ili da li postoji virus, ne postoji, sve te neke dileme koje danas postoje jer nisam imao koronu. Međutim sada kada sam došao u susret sa nekim drugim ljudima kojima do sad nisam imao ili s kojima sam razgovarao, je zapravo potpuno nelogično sve tu što se tiče toga virusa, odnosno od toga da li ste pozitivni, da li niste, da li trebate se vakcinisati, da li ne trebate, sve tu nelogično i nema smisla, objasnit ću ovo i zašto. Za prvi primjer ću vam uzeti taj da je moja majka bila bolesna i da je imala sve te nuspojave i izgubila je miris, izgubila je okus i stvarno je bila bolesna, međutim kada je se testirala bila je negativna. Za razliku od mene recimo koji sam bez nekih nuspojava bio pozitivan. I to nije sve. Moja komšinica koja je trebala na operaciju je se prije operacije testirala, poslala su je kući jer je navodno pozitivno. Samim tim je morao i njen muž u izolaciju 10 dana, s tim što je na 14. Međutim, kada su otišli po rješenju o završenoj izolaciji, zapravo su im rekli da uopće nije bila pozitivna, nego da su oni pomiješali da li nalaze, da li papire, da li ime, nije ni bitno. Uglavnom nešto su pomiješali, ona apsolutno nije morala u izolaciju. A oni su tu izolaciju i završili. I za ti 15 ili 10 dana njima niko nije javio umeđu vremenu da su uopšte pogriješili, nego su oni bili u izolaciji bez potrebe, a niko i nije o tome obavijestio, nego tek onda kad si došli po papir tome o završenoj izolaciji, tek onda su im rekli da zapravo nisi ni morali biti u izolaciji. Ni to zapravo nije sve. Kada je moja supruga otišla po papir o završenoj izolaciji, prvo, taj papir nije mogla dobiti taj isti dan, pa smo morali ići u drugu ustanovu. U drugoj ustanovi su zapravo nju informisali da je ona pozitivna, a ne ja da sam pozitivna. Da je ona samo, odnosno da sam ja u izolaciji zbog nje, a ne ona zbog mene. Što je još jedan, kako bih rekao, tehnički propust koji nema smisla. I to nije sve, zapravo da pogrešno su i to da su unijeli njen datum rođenja. Znači i tu su pogriješili. I na kraju se svelo na to da sam ja danas zapravo zaključio bolovanje, jer i osim toga meni je izolacija trebala isteći prekjučer, međutim ona nije istekla mi je tek jučer, jer su oni pomjerili kao neki datum da je 21. Od 21. počela izolacija, ne od 20. kako je zapravo trebalo da bude, jer sam se 20. testirao. Ali nije bitno, završio sam izolaciju. Fazon je u tome što i kada sam danas došao kod doktorce da zaključim bolovanje, da završim zapravo sa ovim, taj da mi žena lično kaže, vidiš mene kako sam bolesna, kako sam jedva došla na posao, imam sve nuspojave koronavirusa, međutim testirala sam se i kaže da sam negativna. Gdje je onda tu smisao? Ne znam koji je tu problem, šta je tu problem, da li onda ne vrijedi ni test, brzi test, ni onaj antigenski pravi test neki. U svakom slučaju nema smisla da ljudi koji imaju simptome budu negativni, a ljudi koji nemaju simptome budu pozitivni. Sasvim nema logike. U kratkom razgovoru sa njom se zapravo svelo sve na to da ono, ne možeš na ništa utjecati, imaju te neke stvari koje se dešavaju oko tebe i tvoje samo da šutiš, da radiš onako kako se kaže. Jer ko smo mi da na takve stvari djelujemo, utječemo ili bilo šta drugo. Nismo mi takva nacija nekada da ćemo izaći protestovati, da ćemo se buniti, da imamo nekoga koji će stati ispred nas i reći neko drugo mišljenje, ali argumentovano mišljenje sa situacijama kojima se lično dešavaju. Kad sam recimo bio ja i ne vjerujem da se samo to meni dešavalo, vjerujem da ima još mnogo ljudi koji se susreli sa takvim ili sličnim situacijama, što ne pokazuje pravu realnu sliku svijeta, pravu realnu sliku uopšte stanja u našoj državi, o tome koliko je zaraženi, koliko nije, koliko je bolesti. Šta je tu je? Opet, šta bi se moglo moje neko razmišljanje svesti na to da sam u jednom klipu govorio o tome zašto mladi umru. Se može isto svesti i na ovo, da jednostavno, a virus postoji, ajmo reći nek postoji. I ne kažem da ne postoji, nisam kompetentan da kažem da ne postoji, ali jednostavno ovo što sam ja bio bolestan na ovakav način kako sam ja bio bolestan ili ti par neki ljudi koji ja poznajem, jednostavno nije vrijedno toga da svi drugi ispaštaju zbog tih takvih nekih situacija. A to je zapravo ono što sam u klipu govorio, da jednostavno postojala prije prirodna selekcija gdje su jednostavno ljudi koji nisu bili nakon rođenja zdravi. Jednostavno su umirali i svjesni smo svi toga da su naše dede i nene i pradede i pranene imali mnogo djece koja su im umirala, jednostavno zaspu zdravo probude se bolesni. To je bila neka prirodna selekcija, jednostavno nisi mogao ostati živ ako nisi zdrav. Međutim, šta je danas situacija? Takva da svako dijete koje se rodi kroz 6 mjeseci, godinu dana će primiti 5 vakcina, neki koji ne znaš zapravo u većini slučaja ni zašto je. Ne kažem da je to loše, hvala Bog, svako ima pravo na život. Međutim, tu nastane problem kada dođu ovakvi neki virusi koji zapravo nisu toliki problem koliko su problem toliko pojedinaca koji nisu imuni na te viruse. Jednostavno su, kako bih rekao, imaju loš imunološki sistem i samim tim mnogo će jače utjecati na njih i mnogo puta će se desiti, ne znam, i da umru i da imaju neke veće poteškoće i teže će se oporaviti, veće ili teže neke nuspojave u odnosu na ovi koji su zapravo, ajmo reći, zdravi. Ne znam, ne mogu reći ni za sebe da sam zdravi, ali jednostavno u ovoj situaciji se pokazalo da jesam. Iako se možda i ne hranim najzdravije, iako možda ne radim najzdravije stvari koje možda nas i preporučuju. To je ono kako sam u početku rekao videa, odnosno da jednostavno morate slušati svoje tijelo o tome zapravo šta vam tijelo želi, šta vam tijelo odgovara. Jer svaki put kada vam tijelo traži nešto, to je zato što mu je potrebno, ne zato što je vama to napalo, zato što vi to želite. To je sve povezano. Koliko god nekom suludo zvučilo, ja sam baš takvog nekog razmišljanja. Meni se neće jesti kupus ako jednostavno ne volim kupus. Znači, ako nešto volite, a samim tim vam i odgovara u većini slučajeva. Ali uvijek kažem, ne treba ni sa čim pretjerivati. Naravno, i slatko možete voljeti, ali u tome ne treba pretjerivati, treba napraviti granicu, treba napraviti balans. da bi to bilo sve u okvirima neke normale i u nekom zdravijem načinu života. Najžalostnija ili najporažavajuća stvar u svemu tome je upravo to što sam rekao, da će većina ljudi koji su apsolutno zdravi, koji taj virus zapravo će proći kao bilo šta drugo, kao ne znam herpes ili ne znam neku drugu bezveznu bolest, ako možeš nazvati bolest, će spašta zbog ljudi koji nisu spremni na to i koji jednostavno su osuđeni da budu i vakcinisani, i boosterove primaju, da se zdravije hrane, da ovo i da ono, zbog ti neki ljudi. Što ne kažem da ne treba biti solidaran, ali treba u svakom slučaju neki drugačiji sistem napraviti da nas jednostavno ne ucijenjuju satim. To je bar neko moje razmišljanje. Osim toga, na kraju ono što isto bi mogao zaključiti je da mi nije jasno kako da neki virus može toliko biti opasan po čovječanstvo općenito, jer je to globalni problem, jer je pandemija, a da imamo toliko pojedinaca koji zapravo ne da nemaju nuspojave, nego se osjećaju čak i bolje, ili kako sam ja već govorio, da imam čak veći apetit nego što sam imao. Mislim, nemam to smisla nikakvoga, pravi se toliki bauk oko toga. Osim toga, zašto je svedeno na to da neko više voli vas od samih vas? Jednostavno, svaki je dovoljno razumno biće da sam procjeni ili odluči šta je za njega dobro ili šta je za njega loše. Ako tu ne zna procijeniti, onda je vjerovatno i nije vrijedan toga da živi. To je u nekom moje razmišljanju. Ne može niko voliti više mene od samog, odnosno što volim ja sam sebe. Ne može niko više voliti moj život da sam ja živ nego što volim ja svoj život. Može vam govoriti da vam roditelj voli vas više žive nego mrtve, supruga, dijete, ali u suštini se svede na to da ste vi zapravo sebi najpreći, da najviše volite sebe. Koliko god nekad ubjeđivali nekoga da ga više volite od sebe, to nije istina, jer jednostavno uzmite, ajmo reći da pakao postoji džehennem, kako već hoćete, i da stavite nekoga u vatru, ali na ovom svijetu i kada je to realno i vidljivo, da li biste vi stajali mjesto te osobe? Bi možda prvi 10 sekundi, ali više od toga sigurno ne biste. Jer jednostavno čovjek je takav, bol ne podnosi i samim tim ne može me niko ubijeti da sa nekom tom teorijom da se sačuva svijet, da se sačuvam ja kao pojedinac, uvodite takve neke mjere, teke prisilne stvari, odnosno nošenje maske, da se štiti, da ovo, da ono, da primaš vakcine, da ne primaš, nije ni bitno. Moja stvar, da li ću ja to raditi ili neću. Druga je stvar, na primjer, to vam je kao kada imate sidru, recimo, vi ako volite sebe, vi ćete zaštititi sebe da ne dobijete sidru. Iako znamo na koji način se može dobiti sida. Tako isto bi trebalo i ovdje biti. Vi ako znate da možete biti zaraženi koronom, a bojite se toga, vi trebate sebe zaštititi, a ne tjerati mene da ja štitim vas, što nema logike. Isto tako ne možete vi natjerati nekoga, ne znam, da nosi masku i slične neke stvari. Ti zaštiti sebe i brini se o sebi, u svom zdravlju na svoj način. Ja nemam ništa problem ako ti nećeš, na primjer, da se rukuješ sa mnom, ako nećeš da razgovaraš sa mnom, recimo, da smo bliski, odnosno praviš tu neku distancu fizičku, ovako, ne znam, nećeš bilo kakav kontakt sa mnom, nemam problem sa tim, to je tvoja stvar i tvoje pravo da odlučiš na koji način će zaštititi sebe. Ali isto tako moje pravo na to da živim onako kako ja želim, jer ja ne ugrožavam tvoju sigurnost samim tim što živim kako sam navikao da živim, nego ti ugrožavaš moj način života samim tim što me tjeraš da radim stvari koje ugrožavaju tebe, a ne štitiš sam sebe. Jer, kaže, ne može niko sebe sam zaštiti, nije dovoljna maska, nije dovoljna vakcina, nije dovoljno ovo, ispada da nije ništa dovoljno. Znači, nemoguće se onda zaštiti od virusa. Znači, da li postoji ikakva situacija, da li postoji neka maska, da li postoji neka vakcina koja će zaštiti samo mene, bez da drugi moraju se brinuti o tome hoće li zaštiti mene i moje zdravlje. Treba malo razmišljati i tako. To je bilo što se tiče ovog klipa, vam hvala na gledanje. Preplatite se na ovaj kanal pa se vidimo od neke dana klipova. Lijep pozdrav.